Gdje god se zagrebalo, vi ste našli neka osoba. Gdje ste si našli? Nama je služilo bilo kao... Samo polako. Tako je, to je zapravo jedna situacija zašto se nama stalno to mijenja, ali trudimo se pratiti sve u roku. Ili to je naš glavni problem, prostorka radnika. Dakle, mi smo prošle godine od momenta podnošenja zahtjeva za pravo na rad imali jedno prosječno cirka 3 tjedna. Ove godine je to bilo dvostruko. E sad idemo kod našeg Franjstapija ovog zagrebačkog, značajica hrvatskog povijesta. Ono što se još realizira je crkva Svetog Marka, Svete Katarine, zatim imamo dvije palače u Visokoj, jedan dio radova na Prirodoslovnom muzeju, zatim Klovićevi dvori, Starogradska vijećnica, tu su na Gornjem gradu još i dvije škole, radi se, završava projektna dokumentacija za zgradu vlade, zgradu sabora u Opatičkoj ulici, tu su gradilišta na broju 10, zatim Hrvatski povijesni institut, uglavnom punom jeku su rad. Prije nego što smo obišli ovih pet lokacija koje se obnavljaju ovdje na Gornjem gradu, držali smo sastanak vladi kako bismo još jednom prošli kroz projekte koji se financiraju skupa svih dana. Po završetku tog sastanka na kojem smo utvrdili otprilike stanje na svim radovima koji se financiraju iz Fonda solidarnosti i u dijelu Zagrebačkog i Petrinjskog potresa. Došli smo tu kako bi se uvjerili na doista trenutno stanje radova na Gornjem gradu, a koje projekte kao operativno tijelo provodi Ministarstvo kulture.